Naime, ja sam u okviru svog doktorskog istraživanja se bavio mogućnostima ostvarivanja suštinskih promjena, posle-formacijskih istraživanja, a s učiteljima s kojima sam surađivao sam pokušavao vidjeti kako bi to mogli ostvariti koristeći i nove tehnologije, dakle i elektroničko učenje. Pa sam u to vrijeme instalirao sustav za elektroničko učenje MOODLE i nekako u tijeku tog projekta koji sam vodio, mailom mi se javio kolega Šime, ja njega inače zapravo sad prvi puta vidim uživo, ali to mi je jako drago. Mi smo stupili u kontakt, dogovorili se i on me je pitao kako bi eventualno oni mogli, kako biste vi zapravo to mogli koristiti za tečaj GeoGebre. I s obzirom da se imalo na severu još slobodnog prostora, ja sam rekao, pa dobro, nemojte svi previše oko toga evangelizacirati, ja ću vam instalirati taj sustav, a vi okupite ljude i evo, bilo bi zanimljivo da vidimo kako može u tom dijelu taj sustav funkcionira. Kolega Šime i suradnici su to vrlo lijepo ostvarili. Ja sam uživao uistinu u onome kako su oni ostvarili to elektroničko učenje. Tako je počela naša suradnja. Evo, vjerojatno je to razlog zašto sam ja danas ovdje. Da ja zapravo neću govoriti o elektroničkom učenju. Ja ću govoriti o onom prvom, zašto sam uopće koristio to elektroničko učenje, a to su suštinske promjene. Vjerujem da ste vi dosta govorili o nastavi matematike, dosta ste govorili o ovim užim stručnim pitanjima, a ja ću malo to pokušati negdje vas zaintrigirati, da pokušam razmišljati i o širem kontekstu, o kontekstu cijele škole. Što mislite, zašto su promjene i zašto bi promjene u našim školama bile potrebne? Znači, ja mislim da su promjene potrebne jer mi ovako više ne možemo. Ali mi smo, bilo nas malo više u raspravi pa smo zaključili da neko mora biti protiv. I onda smo zaključili da nam promjene ne trebaju jer nam je promjena preko glave i svaki put nam je od promjena sve loši. Bolje da ih uopće nema. Znate sam kapetan, osnovna škola maturologa Vladislaci. Matematika, problem. Osnovna škola, srednja škola. Zašto problem? Svi znamo da je problem i nama koji trebamo da djeci prenesemo znanje i učenicima koji treba da usvoje znanje. Ja, dakle, i moja kolegica i svi oko mene su za promjene. Ali upravo prethodnica je rekla promjene za boljitak. Dakle, promjene za jednostavnost matematike, za učenike koji će voljeti matematiku, nastavnike koji će se radovati jer su uspjeli u svojoj nakani da prenesu svoje znanje. Hvala. Potrebne promjene zbog toga da se školski sustavi brže prilagođavaju potrebama društva koji se jako brzo mijenjaju, a škole, odnosno sustav kasnije, ajmo reći, pola stoljeća ili više za potrebama društva. Jedan vizualni prikaz svog viđenja zašto su promjene potrebne. Nažalost, nismo uspjeli spojiti moje računalo na ovaj cijeli razglas, ali vjerujem da će se moći ovaj video zapisi vidjeti, a ton je i tako manje važan, barem na nekim dijelovima. Dakle, prvo ću vas zamoliti da pogledamo jedan kratki isječak iz filma Charlie Chaplina, modernog vremena, koji je snimljen tamo negdje 30. godina. Samo kako bismo dobili viziju tvornice kako je nekad izgledala.
Sector 5, interrupt, ball 1.